Projekti uređenja mjesnih zajednica na teritoriji grada Zvornika nastavljaju da se sprovode svakodnevno. Posljednji u nizu bio je osvjetljavanje nadvožnjaka u mjesnoj zajednici Karakaj. U razgovoru zamjenik gradonačelnika grada Zvornika Bojan Ivanović rekao nam je da je ovo jedno od mnogih ulaganja koja su planirana u budućnosti. Pa kada je u pitanju ovo ulaganje koje je bilo u mjesnu zajednicu Karakaj, koje se prije svega odnosi na izgradnju, da kažem, ulične rasvjete na području nadvožnjaka gdje je postavljeno 7 novih stubova i urađena rasvjeta. Već duži niz godina imamo problem, prije svega što se tiče bezbednosti na tom području u mjesnoj zajednici Karakaj, kako zbog gustine saobraćaja velikih gužvi, tako i zbog neosvjetljenog puta koji je godina nam pravio probleme i nažalost bilo je par saobraćajnih nesreća koje se desilo u zadnje vrijeme. Mi smo tokom prošle godine radili na zamjeni postojeće rasvjete koja je već bila uz magistralnom putu, da kažemo LED rasvjetu uvodili, što je donekle doprinijelo poboljšanju situacije, međutim to nije bilo dovoljno i morali smo pribjeći i ovom, da kažem, realizaciju aktivnosti izgradnje ulične rasvjete preko nadvožnjaka kako bi se sigurnost i bezbednost naših sugrađana na području mjesne zajednice Karakaj, odnosno tačno tu gdje imamo i srednju školu kao i industrijski centar gdje hiljade ljudi prolazi tuda. Naša obaveza bila je da kažemo, stvorimo neke bolje uslove i evo, uložili smo određena sredstva, to je negdje, da kažemo, nešto više od 10.000 konvertibilnih maraka za nabavku stubova, njihovo montiranje, rasvjetu. Dobro, što se tiče nekih budućih ulaganja? Pa što se tiče budućih ulaganja i dalje ćemo nastaviti prije svega aktivnost što se tiče, kad smo pričamo o Karakaju, i regulacija tog saobraćaja, odnosno ovih gužvi koje su evidentne u jutarnjim časovima, negdje da kažemo od pola 7 do pola 8 ujutru i da kažem neđe od pola 3 do pola 4 popodnevnim časovima. Imamo neka određena idejna rješenja koja se razrađuju i nadam se da će u bliskoj budućnosti neko od njih dole i zaživiti i da ćemo nastojati da taj problem vrlo brzo riješimo. Na licu mjesta mještani Karakaja prenijeli su nam da im je novo osvjetljenje olakšalo kretanje u noćnim časovima i generalno poboljšalo putnu komunikaciju i bezbjednost u saobraćaju. Rasvjeta mnogo znači i za vozače, naročito za pješake. Za djecu koja ostaje u drugoj smjeni, dobro, ove godine je malo sve bilo, ali druga smjena koja ostaje zimi, baš im je mračno u 7 i pola 8, ništa se ne vidi. I mnogo ljepše izgleda. Malo smo sad baš pravo prigradsko naselje, nismo više rupa izdvojena i nismo više divlji zapad. Znači, od prilike zato kad se idemo vozati, da vidimo kola kada idu. Znači, kada je magla, da možemo da vidimo. To ja pre neki dan kad išao s majkom, bila je magla kad udes nismo imali. Pa rasvjeta znači svim stanovnicima ovog mjesta, pogotovo vozačima, da istaknemo vozače kamiona koji su tu često u prolazu zbog blizine graničnog prijelaza, a ne smijemo izostaviti stanovnike koji su tu u blizini nadvožnjaka.